docentice Tome Kroksandić na ovom velikom entuzijazmu koji se očituje na svakom slajdu njenog predavanja i na svemu onome što radi dugi niz godina za stariju populaciju. Dozvolite da ja tako nastavim i završim ovaj simpozij sa pozitivnim porukama. Ja ću ovdje govoriti o primjerima u vezi sa osobama sa demencijom, o prijateljskim inicijativama koje se u Hrvatskoj provode prema osobama sa demencijom i bit ću u sklopu onoga što nastojim ovdje promovirati u ovoj kući, a to je pozitivna psihijatrija. O čemu ću govoriti? Ukratko, jedan slajd o epidemiologiji, o demenciji kao dizabilitetu, o tom konceptu demencije, zatim o akademiji i sinergiji akademije sa takozvanim NGO organizacijama, nevladinim udrugama, da li je to moguće, da li je to dobro i zašto bi to trebalo raditi. I onda ću pokazati to nastojati opravdati kroz određene pozitivne primjere koji su se dogodili ovdje, a sve u nedostatku sustavnog pomaganja starijim osobama kroz izgrađenu strategiju borbe protiv demencije koju se nadamo da će se dogoditi što skorije. Pa evo ga, brojke su neumitne, brojke su u porastu, ovo je statistika Alzheimer's Disease International, mi smo sada na 50 miliona oboljelih u svijetu, projekcija je, vidite, preko 130 miliona, ne u velikoj dalekoj budućnosti, nego do 2050. godine. Što se tiče Hrvatske, kako je kod nas? Brojke su u porastu, kad smo počeli to pratiti pred 20 godina, te brojke su bile oko 40 tisuća, danas su blizu 100 tisuća oboljeli, ali tim brojkama treba uvijek pridodati i one koji osjećaju, da kažemo pod navodnicima, teret bolesti, a to je 2,5 čovjeka po bolesniku, 250 tisuća ljudi ekstra, 350 tisuća, ja kažem, glasača je u ovoj zemlji zadovoljno ili nezadovoljno programima koje postoje. Demencija je dizabilitet, znači ona je kognitivno umanjenje koje se dogodilo kod osoba koji su prije bili kognitivno intaktni i mentalno neoštećeni. Znači to su osobe koje su najčešće cijeli svoj radni vijek, 40 godina, uredno radili, dočekali svoju penziju i onda se razboljevaju od postepeno od neke demencije, najčešće Alzheimerove bolesti. To su ljudi koji mi želimo da i dalje ostanu integrirani u društvo kao što su bili i prije. Njihova bolest je sporo progredirajuća. Nema razloga da te osobe ne budu aktivni dio društva dugo, dugo vremena i da ne žive kvalitetno usprkos svojoj bolesti. Kao što osobe sa, bilo koje ću bolest spomenuti, dijabetesom, žive kvalitetno uz svoju bolest. Ako im društvo, a znači i zdravstveni i drugi sustav, u tome pomaže. Ista situacija je i sa osobama s demencijom, znači oni trebaju pomoć društva treba biti adekvatna njihovom stadiju bolesti i mi kao struka možemo preporučiti koji je minimum potreba određene osobe u određenom stadiju bolesti za tu osobu. Treba dati minimum, a izvući maksimum preostali od te osobe. Pa mi to i radimo kroz ovu bolnicu i kroz druge sustave. Ovdje je slika jasno bolnice Vrapče i moja poruka je da referentni centar postoji od prošle godine i da smo na to ponosni, ali da iza toga stoji 140 godina prije rada da bi se to postalo u ovom području, jer evo ga danas, ako to nije bilo više puta rečeno, sad ću ja to reći na kraju, mi danas također slavimo i 60. godišnjicu psihogerijatrijskog odjela koji se 1959. godine kao prvi takav odjel u bivšoj državi, bivšoj Jugoslaviji i na tom prostoru prvi otvorio prije 60 godina. Mi danas imamo kompletnu rekonstrukciju ove zgrade, kad ste prolazili prema tamo zgradi rehabilitacije Stolarije, vidjeli ste onu zgradu koja se gradi, to je grada psihogerijatrije koja se ja nadam da će iduće godine pod kraj
biti gotova i najljepša opet u ovom, u našoj državi i u okruženju kao najsuvremeniji odjel psihogerijatrije Europske odjele. Hvala. Svi se tome veselimo i to želimo da se što prije ostvari. Koje su još druge institucije, odnosno udruženja koje pomažu ljudima s demencijom? Pa jasno, to je stručno društvo, ali vidite, stručno društvo nije dugog vijeka, ono je tek od 2012. godine. To je kritika nas, profesionalaca, koji znači nismo vidjeli potrebu prije osnovati društvo za Alzheimerovu bolest, makar je u to doba u liječničkom zboru bilo 150 drugih društava. Tu potrebu za da se nešto učini mimo sustava koji pruža zdravstvenu skrb, ali da se nešto konkretno da osobama s demencijom, vidjela je NGO organizacija. I to je ona oporba, i to je onaj drugi pogled, i to je ta kritika postojećega. I u tome je ta zapravo jakost sinergije. Zato je netko drugi iz drugog kuta će reći da, mi imamo zdravstvenu skrb, ali ona nije dovoljna, mi trebamo i njegu, i pomoć društva, i postdijagnostički suport. I to je rekla udruga 1999. godine, prije 20 godina, a onda je puno toga inicirala od samog sustava. Sagledavajući sve to skupa, mi smo zapravo zaključili da imamo jedno, drugo, treće, ali zapravo nemamo strategiju borbe protiv Alzheimerove bolesti, i udružili smo se u Hrvatsku Alzheimer alijancu, jednu virtualnu organizaciju bez statuta i bez članarine. Potpuno neformalno, samo idejno, ljudski, s ljubavlju. Znači, ta organizacija obuhvaća 31 društvo, psihijatrijsko, neurološko, socijalne radnike. Ovdje su svi nabrojeni, vi ih ne možete pročitati, ali svi oni dionici koji nešto znače u ovom području, od temeljnih, kliničkih do socijalnih, svi su rekli da, mi podržavamo ideju da je potrebno ovoj državi, koja je europska država, da ima svoj akcijski plan, odnosno strategiju borbe protiv demencije, kao javnozdravstvenog prioriteta i mi ćemo onda kroz okrugle stolove to izbrusiti i napraviti tu strategiju koja će biti ne vladina strategija, ali će biti publicirana u stručnim časopisima i mi ćemo reći što je potrebno napraviti za ljude s demencijom kroz tu strategiju. Koje su to točke koje treba razvijati? Treba razvijati ranu dijagnostiku, treba imati standardno liječenje koje je dostupno, znači na A listi, treba podupirati istraživanje, translacijsko istraživanje koje će pomoći osobama s demencijom, treba ujediniti socijalu i zdravstvo, znači koje ne da budu dva tabora, nego da zapravo ljudi koji su liječeni da onda nastavljaju se za njih skrbiti u drugim resorima, a ne reći mi smo zdravstvo, mi smo socijala i to su dvije države. Znači, mi moramo razvijati palijativnu skrb i moramo se boriti protiv stigme. To je rečeno u tom dokumentu. Zajednički je to iznjedrila Hrvatska Alzheimer alijansa. Zajednički ljudi koji se bave bazičnom znanošću, kliničkim radom i socijalnim radom na ovom području. I onda, kroz te organizacije, kroz Hrvatsku Alzheimer alijansu, svaki posebno, ne puno sustavno, ali svaki sa dobrom voljom je napravio ono što je mogao kroz svoje područje. Udruga je izdavala, pisala, prevodila određene materijale koje su služili u smislu destigmatizacije i podizanja svjesnosti. Članovi udruge, a to je jako dobro da je udruga pacijenata i obitelji zatražila pomoć od akademije. Vi ste vidjeli da je Mihovil tu bio, da je profesor Šimić bio, moja malenkost i mnogi drugi liječnici ove bolnice i psihijatri sa Rebra, neurolozi su radili u udruzi volonterski da bi pomogli osobama s demencijom, da bi svaki put kad bi ih neko pozvao od novinara, oni kompetentno o tome govorili. A jasno, i uvijek se pitalo pacijente, znači na svaku televizijsku emisiju mi smo išli skupa. Išli su skupa obitelji, njegovatelji i vrhunski stručnjaci iz tog područja. Ni to nije dovoljno. Potrebno se udružiti ne samo na nacionalnom nivou, nego na svjetskom nivou. Zato smo se
brzo umrežili sa međunarodnim asocijacijama. Vidite ovdje već od 2005. godine pa nadalje u svim tim asocijacijama. I sve skupa zapravo poruka je sljedeća. I akademija i nevladine organizacije mogu i trebaju raditi zajedno i na ovim područjima. Pa sad pogledajte koji su to iznjedreni primjeri. Većinom su to slike i brzo ćemo kroz to proći, da bi onda, ja sam sam sebi ovo predavanje ostavio na kraj, da ga mogu ubrzati i da bi ostavili nešto mjesta i za diskusiju, da bi mogli sve završiti do 6.30, što je neko pristojno vrijeme. Svjetski dan Alzheimerove bolesti u ovoj našoj zemlji Hrvatskoj se obilježava već više od unazad 15 godina. Kroz te akcije određene peticije su se pisale, prevodili su se određeni dokumenti koji su imali poslije utjecaja i na našu javnozdravstvenu politiku. Na takve događaje rado su dolazili državnici, i prijašnji i sadašnji, što je vrlo korisno. Svjetski Alzheimer dan je mjesto kada svi koji o tome brinu mogu tamo doći, pa ovdje imamo recimo jednu posebnu akciju, znači jedan Španjolac koji je hodao za Alzheimerovu bolest, stao je u Zagrebu na svom putu od 7500 km, to je bio dobar materijal za novinare. A također i naše mlade sestre koje se uče u ovoj školi ovdje u Vrapču su redovito volonteri na tim štandovima za Alzheimerov dan. Međutim, sam Alzheimerov dan je samo jedan dan u godini. Mi moramo imati nešto više od toga. Onih 364 dana treba također popuniti. Tu je Alzheimer kafe, nešto što smo napravili u Hrvatskoj više od 100 puta. Na različitim mjestima, u početku samo u Zagrebu, a poslije i svugdje drugdje u cijeloj Hrvatskoj. Međutim, nije dovoljno samo sjediti, treba hodati. Pa smo zato napravili Memory Walk koji je promovirao umjerenu fizičku aktivnost, a jasno podizao svjesnost o bolesti i antistigma program je provodio. Ni hodati nije dovoljno, treba trčati. Znači, ove godine je prvi put napravljen Memory Run, 5 km, ali znači da vidite kako to ide, na kraju će morati biti i maraton onda. Sve to skupa ima utjecaja, vidite ovdje, ova utrka je organizirana u gradu Zagrebu, u centru grada Zagreba. Mora biti promet zatvoren da bi se ta utrka održala. Zato je onda o tome se svemu skupa razgovaralo i u gradskom poglavarstvu i sve skupa je imalo jednu drugu dimenziju. Hodanje nije dovoljno, potrebna nam je umjetnost. I vidite, 2006. godine, na 100-godišnjicu opisa Auguste D., prve pacijentice Alojza Alzheimera, koja je doduše zavela i potpuno krivo odvela cijelu medicinu, ali to ćemo je zaboraviti. Imala je 51 godinu, rekla to je Alzheimerova bolest, ali zapravo to nije bila Alzheimerova bolest, to je bila samo rijetka Alzheimerova maligna forma bolesti. No dobro, to je opraštamo. Mi smo progovorili kroz umjetnost o Alzheimerovoj bolesti na kongresu, kroz radove kolega, doktora, psihijatara, ali to nije dovoljno. Kroz radove pacijenata. U sredini imate gospodin Zvonko Ozmec, familija je dala svu suglasnost, izložba oboljelog, njegovi uradci u dnevnom boravku koji je ovdje spomenut, gdje se izvrsno radilo, jer se iskoristilo ono što ta osoba može. Ona je mogla crtati, makar dok je crtala ovaj predivni crtež ovdje kolaža, nije prepoznavao svoju kćer. Trebamo puno raditi i radimo u Hrvatskoj i u ovim našim profesionalnim krugovima na trajnoj edukaciji. Zašto? Zato jer prisjetimo se, mi koji smo stariji, kako je izgledala edukacija o demenciji u našoj studentskoj dobi. Nikako. Nije bilo ništa. Bila je jedna kriva rečenica. Alzheimerova bolest je demencija mladih
rijetka demencija mladih ljudi. Da li možemo očekivati od doktora koji su tako učili o demenciji da mogu skrbiti za osobe s demencijom? Ne možemo. Pa onda ih moramo educirati kroz različite programe, što se čini redovito. I evo ga, ovdje to uskače drugi referentni centar za kognitivnu neurologiju. Imamo primjerke tih knjiga koje se svake godine dešavaju. Međutim, ni to nije dovoljno. Mi imamo kolege i naši pacijenti dolaze u druge bolnice, dolaze recimo u traumu, pacijenti s demencijom, i tamo budu neprepoznati kad slome ruku. Znači, oni ne budu prepoznati kao osobe s demencijom kad slome ruku. Mi moramo educirati kolege kako razumjeti osobu, kako komunicirati sa osobom s demencijom, pa smo takav jedan prevod tu napravili. Mislim da je dobro slušati eksperte, a puno puta eksperti ili posebne vrste su njegovatelji. A onda objaviti knjigu njegovatelja i iz perspektive demencije iz tog kruga i to promovirati u zboru liječnika, to je jedan iskorak koji se prvi put dogodio, da je jedna knjiga koju nije napisao liječnik bila promovirana u zboru liječnika sa vrlo lijepim odjekom, zato jer je bila rečena istina o 20 obitelji koje žive sa Alzheimerovom bolešću kroz priču jednog njegovatelja, a to je bio njegovatelj osobe, doktora koji je obolio od Alzheimerove bolesti kada je otišao u mirovinu, a to nije tajna. Tu knjigu je napisala gospođa Ljiljana Kerepčić, supruga ravnatelja, bivšeg ravnatelja Popovače, neuropsihijatra, koji je bio poznati psihijatar, koji je liječio osobe s demencijom, a koji je u svojoj mirovini obolio od Alzheimerove bolesti. I to su te ljubavne priče o Alzheimerove bolesti. Ima i smiješnih priča koje treba također objaviti da bi se destigmatizirala bolest. To su anegdote koje su nam ispričali osobe, familija, oboljeli. Zamislite što se jučer dogodilo, kakav je to cirkus bio i kako smo se nasmijali i tako dalje. 12 takvih anegdota koji će sigurno pomoći da se bolest bolje razumije. Jasno, stručne aktivnosti su vrlo dobrodošle, kongrese radimo redovito. Ovo je popis onih koji se rade, a ovdje više ovaj drugi dio slajda je važan. To je multiprofesionalni pristup Alzheimerove bolesti. Naša konferencija nije niti znanstvena, niti stručna, niti klinička, niti socijalna, niti psihologijska, niti pravnička, nego je sve to. Ona je holistička. Znači, holistički pristup Alzheimerove bolesti, znači sve ono što postoji u vezi toga je dobro došlo da se raspravi. Pa tako radimo već unazad 20 godina, kroz 10 kongresa koji su se dogodili. Međutim, makar i te kongrese smo i, evo ga, u zadnje vrijeme snimali da bi omogućili ljudima koji nisu tamo u mogućnosti doći da vide kompletna predavanja koji ih zanimaju, stavljamo to na web stranicu društva, to nije dovoljno. Mi trebamo drugu konferenciju koju smo napravili, a to je konferencija EduCal. Ona je usmjerena kompletno drugim ljudima, znači ne profesionalcima, nego neformalnim njegovateljima, i oni trebaju edukaciju, to su obitelji. I evo ga, sad imamo petu već konferenciju ove godine. Zašto je to bitno? Pa bitno je, evo ga, recimo na ovoj prošloj konferenciji uspjeli smo prvi put dobiti osobu s demencijom da aktivno sudjeluje na konferenciji, da održi govor, da kaže što je to demencija, kako osjeća tu demenciju i da pokaže što može i da pokaže što ne može. Pa evo ga, znači EduCal 5. 2019. bit će sljedeći mjesec, a jedna stručna konferencija Krokat 20. bit će za vrijeme, jasno, to Europa od nas traži, jer je to tema predsjedavanja za vrijeme kad Hrvatska predsjedava, pa onda u nastavku toga u 10. mjesecu će biti tradicionalno, evo ga, baš 10. konferencija, svake dvije godine ide Krokat 20. I sad dozvolite još samo vrlo kratko, znam da je vrijeme već prošlo, da pokažem što je dobro napravljeno u Hrvatskoj. Znači, uspjeli smo dobiti određene europske projekte. Znači, udruga je dobila zajedno sa drugom udrugom u Sloveniji projekt skoro, evo, preko 400.000 eura
Slovenija i Hrvatska uređenje domova za starije ljude u smislu prenamjene za da budu friendly prema osobama s demencijom. Zatim jedno sudjelovanje u međunarodnom projektu Deutsche Telekoma, nešto slično što je, što ćete vidjeti kasnije što je pričao profesor Šimić, znači također kroz jednu video igricu zapravo testiranje jednog mogućeg markera prostorne orijentacije, a ono što nas posebno veseli, to je ovo što će se zapravo početi od sutra ovdje polagano odvijati, a to je znači instalacija, pa onda testiranje, pa klinička primjena i tako dalje, jedne nove metode, znači prvo kroz jedan prototip šatora, a kasnije vjerojatno će uvijek to biti zapamćeno kao prvo, kao što je zapamćena i prva tableta i prvi terapijski postupak, tako će biti i ovaj test zapamćen da se prvi put u kliničkoj ustanovi radio ovdje i tome se veselimo. S druge strane, koje također još inicijative moramo napraviti za osobe s demencijom, a to je znači omogućiti im standardno liječenje, za to se borimo kod određena pisma, pišemo i tako dalje. Vi znate da su lijekovi prije nisu bili na nikakvoj listi, da su sad na B listi, a zadatak nam je da dođu na A listu, to jest da se ne nadoplaćuju kao što se sada naplaćuju, a jasno, u međuvremenu ova bolnica je vrlo aktivna u kliničkim ispitivanjima i mi možemo reći da evo danas je bilo ovdje spomenuto da je jedan novi lijek predan na FDA-u na registraciju, da će se ocjenjivati, radi se o imunoterapiji. Evo ga, ta ista firma je kod nas radila isto jedan sličan lijek, tako da i naši pacijenti su zapravo profitirali od toga što će se u buduće odnositi najvjerojatnije dogoditi. To je firma Eisai iz Japana sa Biogenom. I sad evo ovdje danas bio gradonačelnik, žao mi što nije danas ovdje, ali evo ja mogu reći da je nas gradonačelnik podržavao u ovom području, vidite, 2015. godine. Ovdje je potpisao jednu povelju o pravima demencije, osobe sa demencijom, pridružio se svim onim našim akcijama koje mi radimo ovdje, a to su akcije na osobnom nivou. Znači, mi možemo, svako od nas može postati prijatelj demencije, da razumije što je demencija, da se učlani i takvih prijatelja, to je nova stvar, ima 493. Pozivam vas da se odete na internet i da se postanete prijatelji demencije. U svijetu postoji preko 14 milijuna prijatelja demencije. Zatim su inicijative u vezi ustanova. Znači, mi sada imamo dom za starije koji je rekao da mi želimo biti demenciji prijateljska ustanova, to je dom Maksimir. I znači imamo takvu inicijativu da znači određene ustanove žele raditi na način da budu prijateljski prema osobama s demencijom. To su, znači, gledali smo pojedinac, ustanove i sad pazite ovo, gradovi. Ako niste znali, mi živimo u gradu koji želi postati demencije prijateljski grad i to je prvi rekao, slijede ga primjeri Umaga i Lipika. Svake godine po jedan grad, pa evo za 150 godina, kad budemo opet na našoj obljetnici, onda ćemo reći da su svi gradovi u Hrvatskoj demencije prijateljski. Međutim, evo stranu na šalu, dolazim do zaključka, ovo je nešto najnovije i jako dobro što se dogodilo. Sve ove akcije, evo ja sam zbilja sretan, tu je i doktorica Predavec, s nama je u mislima i doktorica Stavljiš Rukavina koja isto se ispričala, nije mogla doći. Mi radimo, znači, akcijski plan borbe protiv demencije na nivou grada Zagreba. Gradonačelnik je to podržao, povjerenstvo postoji, ima 19 ljudi koji rade akcijski plan na području grada Zagreba, borbe protiv demencije. To je nešto što će iduće godine, ja sam uvjeren, zaživiti, a to će onda biti izvrsna podloga za nacionalnu strategiju. Jel? Kao prvo, grad Zagreb je zapravo četvrtina Hrvatske, kao drugo, on je jedan ekscelentan primjer koji će drugi htjeti onda slijediti. Pa evo, u tom smislu je i moj zaključak, znači, i akademija, znači i profesionalci mogu i trebaju i dobro je da surađuju sa nevladinim udrugama, sa obiteljima oboljelih, sa pacijentima na njihovu dobrobit i po onoj devizi ništa bez pacijenata u nikojem poslu. Znači svi mogu od toga profitirati i na taj način možemo doći do bolje kvalitete života osoba s demencijom
i vjerujem sam da će tako biti u budućnosti. To radimo kroz sinergiju ovih društava, kao što sam prije opisao, to smo radili do sada, a vjerujem da će u budućnosti biti još i bolje. Hvala vam na vašoj pozornosti.